potpuna egzotika i netaknute prirodne ljepote, raznolik životinjski svijet i neponovljivi doživljaj, fascinantna povijest i tradicija, romantični zalasti sunca, bogata i jedinstvena gastroponuda, sve su to Slavonija i Baranja. Dragi naši kulturisti, svakako ostanite idućih pola sata u našem društvu jer donosimo najljepše priče ovog hrvatskog raja za istinske hedoniste. Jedinstvena priroda koja odmah i s lakoćom osvaja svoje posjetitelje poznata je kao Europska Amazona. Ta laskava titula kojom se može pohvaliti Kopački rit kao prava prašuma Osječko-baranjske županije ne dolazi kao iznenađenje jer radi se o jednoj od najvećih europskih močvarnih područja. Osim toga, ovaj prirodni trokut Velikog Dunava i Drave najveća je unutarnja delta Dunava. S obzirom da prostor ovog prekrasnog parka nikad nije potpuno istog izgleda, ovaj raj za ptice uvijek će vas iznova fascinirati kao pravo mistično mjesto koje je doslovno natopljeno iznimno bogatim životinjskim svijetom. Nataša, ja mogu samo kao turist ovako zaključiti da mi je predivno i da je super i da mi je jasno zašto svi Kopački rit zovu Amazonom Europe, ali bolje ćete nam vi to objasniti zašto je dobila taj nadimak i po čemu je toliko posebno. Dakle, Kopački rit je močvarno područje. Mi smo jedno poplavno područje i svu bioraznolikost zapravo možemo zahvaliti fenomenu poplava. I ono što se svake godine događa je početkom proljeća, obzirom da se park nalazi u kutu dvije rijeke, Dunava i Drave, ovdje dolazi do poplava. I upravo zbog toga se stvara i fenomen unutarnje delte, jel? Dunav i Drava stvaraju taj fenomen i zbog tog fenomena nazovu i Amazona Europe. Močvarna područja nismo jedine u Hrvatskoj i većinom su zaštićena upravo zbog toga što smo jedno od najproduktivnijih ekosustava na zemlji. Jel? To znači da na relativno malom prostoru živi mnogo različitih bioloških vrsta. Koliko ima ptica recimo kod vas? Kod nas do sada oko 300-tinjak zabilježenih. Iako je park sam po sebi lijep i svaki dio je poseban, ono što turisti najviše vole je to poplavno područje, odnosno područje parka koje se obilazi na plovilima. Naš park se cijeli može obići, pa jedan dio parka obilazite pješice ili ukoliko želite autom, biciklima i slično, a drugi dio parka, odnosno naše poplavno područje, obilazite na plovilima. Osim samog parka imate i multimedijalni centar? Tako je. Na našem prijemnom centru imamo prekrasnu drvenu šetnicu, šetnicu Bijelog Lopoča. Ona je ujedno i poučna staza jer duž cijele šetnice imamo poučne table. Pa i tu u samoj šetnji posjetitelji mogu vidjeti informacije o parku, ali isto tako i malu multimedijalnu, jel, našu galericu koju posjetitelji mogu posjetiti. Tu je naravno i popratni sadržaj, kafe, bar, dječje igralište, suvenirnica, jel, i tako dalje. Zapravo mogli bi reći da imate ponude i za cijeli dan, da nije nužno samo par dana. Tako je, kod nas se može ostati cijeli dan. Kada posjetitelji dođu, kupe svoje ulaznice, ako idu na plovidbu brodom ili bilo kakav drugi obilazak poplavnog područja, oni ostatku parka zapravo mogu onda provesti ostatak dana. Kad je krenula turistička priča parka Kopački rit? I sad ja tu moram spomenuti da smo mi najstariji park prirode u Hrvatskoj. Super. Ovo područje je zaštićeno od 1967. iako se biološka važnost ovoga područja je prepoznata davno, davno prije. Borba za zaštitu je trajala gotovo 200-tinja godina, jel, prije same službene zaštite ovog područja. Pa tako i ta nekakva turistička priča. Jel, od uvijek su ovdje ljudi dolazili, neki su dolazili u znanstvena istraživanja, a neki i turistički. Znači, osim one klasične ponude, mi imamo i specijalizirane programe. Pa tu možete doći, kao što sam rekla, na birdwatching, gdje vas iskusni kolege onda provode kroz područje gdje se može vidjeti mnogo različitih vrsta, jel, ptica. Isto tako i program fotosafari, gdje možda osoba dođe i želi nešto konkretno fotografirati. Je li to određena vrsta ptice, je li to, ne znam, magla ili nekakav drugi fenomen. Isto tako specijalizirani program slušanja Rike i Jelena u 9. mjesecu. Fantastično, zapravo ima jako puno toga što se može tako raditi je u Kopačkom ritu. Koji su najdraži stanovnici parka turistima?
Pa obzirom da smo mi kao močvarno područje nekako najpoznatiji kao ornitološki rezervat, odnosno područje gdje živi mnogo različitih vrsta ptica, onda svakako većina posjetitelja želi vidjeti naš zaštitni znak, a to je orao štekavac uživo. On je ovdje tokom cijele godine, a on se ne seli, gnijezdi se kod nas, tako da ga se tokom cijele godine može vidjeti. Kod sela Aljmoš, u blizini Kopačkog rita, nalazi se još jedna vizualno atraktivna prirodna atrakcija. Mjesto gdje se Drava uljeva u Dunav. Uz Kopački rit, izvrsno mjesto za doživjeti nevjerojatno prirodno bogatstvo ovog dijela Hrvatske. Dunav i Drava vas čekaju. Jedno od najprepoznatljivijih obilježja i Slavonije i Baranje su konji. Od prvih spomena Slavonije pa sve do danas, konji su bili iznimno važan dio slavonskog života, dok su najveća konjička zvijezda danas Lipicanci i državna ergela Đakovo i Lipik. Evo što sve možete doživjeti, posjećujete li turistički našu najveću ergelu. Poznata hrvatska ergela u Đakovu osnovana je davne 1506. godine, što je svrstava među najstarije ergele u Europi, što govori puno o izuzetno dugoj tradiciji uzgoja konja na ovom području. Ergelu je osnovao tadašnji austrijski nadvojvoda Karlo jer je htio uzgojiti dovoljno elegantnih i vučnih jahačkih konja za njegovu konjišnicu u Grazu. Gospođo Silvija, teško je pronaći uopće nekog u Hrvatskoj tko nije čuo za ergelu u Đakovu i tko ne poznaje njezinu važnost. Što je s turističkom pričom? Što sve turisti mogu doživjeti i što se rade kad dođu kod vas u posjetu? Naravno, ovdje kao dobri domaćini uvijek đakovački lipiscanci, gizdavi i ponosni, dočekuju naše goste i naravno uvijek nekako nastoje pokazati onu svoju plahost, smirenost, a to jako djeluje na turista, na gosta potencijalnog. Dakle, definitivno jedna priča koja seže, evo, ove godine čak 515 godina unazad. Ne moram reći da se možemo praviti važni, možemo reći da imamo 240 konja jer mi smo državna ustanova, dakle državna ergela Đakovo i Lipik, na dvije lokacije, odnosno destinacije je ta brojka. Ono što će vas potpuno ostaviti bez daha na ergeli je čarobno istrčavanje konja, koje vrlo lako postane jedno od najljepših jutra na putovanjima. Istrčavanje konja, to je jedan poseban doživljaj. Dakle, kako imamo na Ivandvoru zaista prekrasna prostranstva, da kažem da imamo više od 310 hektara obradivih površina i one prekrasne šume i livade koje su tamo, ti konji kad krenu niz pašnjake ujutro, to ja to ne mogu opisati, to je jedan tako dobar adrenalin u čovjeku se dogodi i garantiram boravkom od 2 sata na tim prekrasnim lokacijama koje nudi lokacija Ivandvor, a smještena je gotovo uz samu autocestu, a nalazi se zaista u netaknutom dijelu. Mislim da je jedna dobra priča kako ostati sretan u srcu Slavonije. Dobro, a kako turisti mogu doći zapravo i prisustvovati istrčavanju konja na Javice? Ili je mogu cijele godine? Što se tiče individualnih posjeta, njih nije potrebno najavljivati. One su mogućnosti obaviti se na naše dvije lokacije bez najave. Dakle, do nekakvih 5 do 10 eventualno osoba. Ovo sve veći broj koji vidimo iznad toga zaista je potrebno u suglasnosti sa našim turističkim djelatnicima. Ergela vas čeka cijele godine. Osim klasičnih obilaska, možete doživjeti vožnju fjakerom, jahanje
držanje konja uz stručni nadzor ili uživati u različitim manifestacijama i priredbama s konjima, od kojih je vrhunac božićni bal Lipicanaca. Utjecaj slavenske, mađarske, germanske i otomanske kuhinje stvorili su neke od najpunijih okusa Hrvatske, one iz Baranje. Ajmo provjeriti zašto svi kažu da u Baranji nikad nećete ostati gladni. Od bogate kuhinje i gastro ponude u Baranji, što vi najviše onako nekako nudite svojim posjetiteljima i gostima? Pa najviše nudimo Baranju. Baranju? Baranju? Baranju na tanjuru? Da. U principu u restoranu poslužujemo svu hranu koja dolazi iz nekog kruga od 15 km. Uh-huh. To su Dunav. Hvala Bogu imamo jako puno ribe. Danas ćemo raditi fiš paprika, šišarana na rašljama, najtradicionalnije i najstarija baranjska jela. A osim toga gostima nudimo divljač, nudimo povrće iz naše bašte i sve ovo što raste okoli, naravno, iz vinograda, dobra vina koja je, planina je odmah iznad nas. Po tome ste i specifični da je sve što je na stolu zapravo nekako došlo iz vašeg, ne znam koliko u krugu, ali jako blizu. Pa Baranja je mala, tako da je zapravo to krug nekih 15-20 km. Te prvo krenemo sa kulenom, sa svim suhomesnatim proizvodima. Legenda kaže da je prvi kulen nastao baš tu u Karancu, prije nekakvih stotinja godina. Prvo ćemo raditi fiš, u principu radit ćemo onako kako su to radili dunavski ribari, odnosno alasi. Prvo ćemo kuhati fiš, on se kuha nekakvih pola sata, 45 minuta. Za to vrijeme ćemo pripremiti šarana rašljama, dok pojedemo fiš, onda i šarana rašljama, gotovo tako da odmah imamo dva slijeda. Uh-huh. A u principu su ova dva jela jako, jako jednostavna za napraviti, jer u principu to je nešto što su ribari radili uz vodu. Znači, kad izvuku ribu, onda su izvadili vodu iz Dunava, stavili kotlić, očistili ribu, stavili sol, malo paradajza, naravno barenskog crvenog zlata, paprike, luka. U principu to je sve ono što je bilo potrebno i što su uvijek imali sa sobom, što je još bitnije cijele godine. Uh-huh. Tako da, evo, pa možemo i probati. Vrlo jednostavno, a vrlo kompleksno. Da. Kompleksno, da. Tako da kažem, da, jako jednostavne stvari su zapravo najbolje. Ja. Pa morate imati svježu ribu, morate imati baranjsku papriku koja isto mora biti dobra, crveni luk i sol, to je to. E, a onda kad ga kuhate, za vatru, bitna je vatra, mora biti vatra od crvene vrbe, tako da ima jak plamen, dok za šarana rašljama nam je bitno da je jaka žar. Aha. Tako da i to logičan slijed, zapravo kako se vatra gasi, tako se lakše priprema taj šarana rašljama. Bitna je boja, jer kažu svi da jedemo prvo očima. Znači, boja mora biti jako, jako crvena. Fantastično. Da. Koliko često ovih puta jedete šarana? Je li to ono minimalno jednom tjedno ili je i još češće u Baranji? Pa, ovisi kako kad. Znači, fiš se može jesti naravno cijele godine, kao i šarana rašljama. I nema nekog pravila kad je najbolje. Zapravo najbolje je ono kad vam se najviše jede. I ovdje imamo jednog tovljenog šarana. On je otvoren sa leđa, tako da se zapravo može lakše staviti na rašlje. Jesu tovljeni bolji za rašlje? Malo su masniji. I u principu kad se šaran priprema na rašljama, on se ne peče, nego se on dimi i ta masnoća se zapravo cijedi. Tako da su okusi u tom šaranu puno, puno intenzivniji. Jedino zapravo što njemu treba je malo soli. To je to. Uz već pomalo zaboravljene recepte i ukusna tradicionalna jela Baranje, Baranjska kuća idealno je mjesto i za doživjeti povijest ovog kraja, odnosno mjesto za upoznavanje s nekad tipičnim načinom života Baranje. U samom dvorištu Baranjske kuće nalazi se etno ulica starih zanata, točnije ulica zaboravljenog vremena, u kojoj se možete upoznati sa starim radionicama koje ovo mjesto pretvaraju u svojevrstan muzej na otvorenom. Dok je posebno zanimljiva radionica, odnosno Akademija Blata, gdje možete naučiti sve o tradicionalnoj gradnji u Baranji, gradnji s blatom. Na tragu starih vremena i tradicionalnog baranjskog života uređen je i smještaj u kojem možete ostati i više dana, uživati u načinu života kojim se nekad živjelo u romantičnoj Baranji.
Nemoguće je pričati o Slavoniji bez vinograda i kvalitetnog vina. A vinarija Erdutski vinogradi od davne 1730. stoji vrlo visoko na vinskoj karti kvalitetnih vina Hrvatskog Podunavlja. 200 metara dugačak tunel od vinove loze omiljena je lokacija za vjenčanja, ali i različite proslave ili jednostavno romantične šetnje. Vinarija Erdutski vinogradi specifična je i po položaju podno Erdutske kule, koja je nekad bila jedno imanje s vinarijom u rukama obitelji Adamović, a kasnije obitelji Čeh. Kula je tijekom srednjeg vijeka imala značajnu obrambenu funkciju protiv turskih prodora, a danas pruža savršen pogled, naravno, na Dunav. Uz vjenčanja, organizirani boravci na vinariji uključuju različite opcije za aktivan odmor, kao što je berba grožđa, šetnja uz Dunav zelenim stazama ili različite igre kao što je pronalazak skrivenih boca vina. Najveća bačva na svijetu koja se koristi, da. Najveći vinograd u Hrvatskoj i za mnoge najljepši pogled. Da. To su tri stvari koje nas određuju. Bačva zapremine 75.000 litara, ona vam je prazna, teška 20 tona, a na sebi ima 2,5 tone željeznih okova. Ono pošto većina turista najviše dolazi je degustacija vrhunskih vina. Koja sve vina i po čemu ste nekako najpoznatiji? Uvijek krećemo od ovih stvari. Najpoznatiji smo po graševini. Graševina, volimo reći, vinska kraljica kontinentalne Hrvatske. Obrađujemo najveći vinograd u Republici Hrvatskoj u jednom komadu, gotovo 500 hektara. Od tih 500 hektara, gotovo 300 hektara je graševine. Znači, najveći vinograd graševine u cijelom svijetu. Morate probati našu graševinu. Boja je fantastična. Da, zaista, graševina u Erdutskom vinogorju ima daje najbolje rezultate. Uz velike vinarije, Hrvatsko se Podunavlje može pohvaliti i kvalitetnim malim vinarijama, koje su mnogim turistima omiljena lokacija upravo zbog osjećaja privatnog druženja s obiteljima vinara, kao i činjenice da se nešto lakše prilagođavaju željama svojih posjetitelja i potrošača. Od dosta malih vinarija u Baranji, vi ste jedna od najstarijih i najpoznatijih. Pa da, evo mogu reći da smo jedna od najstarijih, pošto sam ja četvrta generacija koja se bavi u obitelji vinarstvom i vinogradarstvom. Ovaj podrum u kojem se nalazimo je negdje oko 120 godina star. Na ovom području su bili nekadašnji Rimljani, tako da evo ovaj podrum vuče povijesti čak i iz tog vremena. Pošto smo na lokalitetu na kojem se proizvodi proizvodilo nekada vino, pa evo, tako nastavljamo i danas. Znači četvrta već generacija. Kad je krenula onda vaša priča, prije koliko bi to godina bilo otprilike? Pa prije negdje oko 150 godina. I po kojim vinima ste najpoznatiji i u čemu ste najbolji? Pa da, najviše je zastupljena graševina. Proizvodimo vina koja su malo specifičnija, to znači da nam tlo i klima nam dopuštuju proizvodnju slađih vina, kasnijih berba, izbornih berba i naravno alkoholno jačih i robusnijih vina. Osim graševine, šta još? Osim graševine imamo Chardonnay, Rajnski Riesling, Traminac, nešto malo sivog pinoa, bijelog pinoa, a od crnih sorata Cabernet Sauvignon i Frankovke. Primijetila sam da imate po zidu kovanice u zidu. Kakva je priča s tim? Da. Kovanice ljudi lijepe za sreću i naravno za ponovni povratak i prisjećanje na lijepe uspomene koje su proveli kod nas. Na što turisti onako najbolje reagiraju? Na koje je vaše vino? Kojem se najviše sviđa? Pa najviše reagiraju na ovu kasnu berbu graševine, pošto je graševina ipak najprepoznatljivija po nekoj svojoj kiselini, jel? A kod nas je to malo drugačije, izraženi su više sladori, tako da to je jedno ovako specifično vino. Ne možeš otići iz Baranje, a da ne posjetiš tipični baranjski surduk. Surduk, što je? Kako bi objasnio što je surduk nekome tko ne zna? Lajku, surduk je zapravo jedna prirodna vododerina u kojoj su kroz stoljeća
ljudi gradili vinske podrume tako što bi ih bušili u ovo naše Bansko brdo, u taj les, odnosno u tu glinu, i u tim bi tunelima gradili vinske podrume koje bi kasnije, kako je tko imao novaca i kako je bio poznatiji vinar, uredio bi njihove ulaze u obliku kućica, u biti, što bi rekli u Zagorju klijeti. Kod nas se te klijeti zovu gatori. Dobre. I ti gatori su tipični i za hrvatski dio Baranje i za mađarski dio Baranje. Kako se tamo zovu? Pa, isto gatori. A isto gatori. Pošto s jedne i druge strane ima također jako puno Šokaca, odnosno Hrvata. I ta jedna vinska kultura se pretače iz jednog dijela Baranje u drugi. Ono što je zapravo zanimljivo, gatori u Mađarskoj su zaštićeni ne samo na razini države kao u Hrvatskoj, nego su dio svjetske baštine UNESCO-a. Zašto kod nas nisu? Pa biti će, vjerujem. Postoje različite vrste surduka? Pa postoje različite vrste surduka, neki su manji, neki su veći. Ne, imaju neku drugu podjelu, ovisno od crkvi koja je. Tako je, da. U ovom slučaju oba su jednake veličine, ali nose različita imena. Po crkvama koje se nalaze na početku svakoga ovdje u selu Zmajevcu, na početku katoličkog je katolička crkva, a na početku kalvinskog surduka je protestantska, odnosno kalvinska crkva. Uh-huh, dobro, i čemu danas služe te kućice, odnosno surduci? Jesu i dalje vinski podrumi ili imaju neku drugu namjenu? Većina su i dalje vinski podrumi. Neki su poznatije vinarije, neke su male privatne obiteljski obrti, ali većina su i dalje vinarije, a neki su pretvoreni, manji dio je pretvoren u restorane ili u smještane objekte. Slavonija i Baranja odlične su turističke cjelogodišnje destinacije, a mjesto Draž i prekrasna pješčana plaža mogu biti vaša iduća ljetna destinacija. Jedna od skrivenih ljepota Baranje apsolutno je plaža Draž. Topoljski Dunavac dom je ovog pješčanog mjesta za uživanje u sunčanju i kupanju u temperaturom ugodnoj i čistoj vodi. Lako omoguće ugodan, zabavan i rekreativan boravak u prirodi. Ova pješčana plaža može se pohvaliti i drvenom šetnicom koja osim prirode koja ju okružuje i izgledom podsjeća na poznati park Kopački rit. Ovaj mali pješčani raj poznato je mjesto za ljetne izlete za sve stanovnike Slavonije i Baranje, ali sve više i za turiste iz ostatka Hrvatske i drugih zemalja. Osijek je jedan od najvećih, najpoznatijih i najvažnijih gradova u Hrvatskoj. Što sve turisti vole kad dođu u Osijek i čime ih najviše osvoje? Pa mislim da Osijek osvaja zapravo Osjećanima, prije svega široka slavonska duša, grad na Dravi, grad biciklista, grad nogometa, grad sporta, grad mostova i grad okružen vinogorima, ali grad piva. Sve ste iskombinirali. A sam Osijek ima najstariju tradiciju proizvodnje piva u Hrvatskoj i u ovom jugoistočnom dijelu Europe od 1697. godine. Uh-huh, dobro, i što turisti prvo napreka stignu u grad? Što uvijek rade kad dođu? Pa, što bi trebali raditi? Ako prvo susretnu nekoga od vodiča turističkih, onda najprije odu u Staru tvrđu, pogledaju stari dio grada, pogledaju Trg Svetog Trojstva na kojem se nalazi kip Svetog Trojstva, i rektorat sveučilišta, inače poznati ako imate možda novčanicu od 200 kuna u džepu, onda možete vidjeti taj prizor na novčanici. Obično se ljudi vole slikati, pored toga tvrđa je inače centar i noćnog života i zabavnog života. Obično tu napravimo odmah malu pauzu, popije se jedno od piva iz četiri osječke pivovare i nakon toga se prošićemo pored rijeke Drave na našoj prelijepoj promenadi do Gornjeg grada, zimska luka, prepuna ribarskih čamaca, pristanište riječnih kruzera u blizini i glavni trg s katedralom. Katedrala, ona je baš onako prepoznatljiva kao
prvo specifična katedrala, a drugo kao jedan od zaštitnih znakova Osijeka. Kad je izgrađena i zašto je toliko drugačija od svih drugih? Pa da, zapravo, ako pitate Osječane, glavni simboli grada su pješački viseći most mladosti i naša Osječka katedrala, odnosno kon katedrala Svetih Petra i Pavla, ali Osječani jednostavno zovu katedralom zbog činjenice da ju je dao sagraditi biskup, rođeni Osječanin biskup Josip Juraj Strossmayer, i to 1894. godine, kada je njena gradnja započela, dovršena za samo 4 godine. Visoka je 90 metara i ona je druga najviša crkva, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj jugoistočnoj Europi. Građena je od 3 milijuna domaćeg materijala opeka i dominira panoramom grada. Osijek je osjećajima nezamisliv bez naše katedrale. Dobro. A jesi primijetio, dugo radiš kao vodič u gradu, što turiste najviše onako raspameti kad stignu u Osijek? Što im je najdraže od svih ovih stvari koje smo nabrojili? Pa, mislim da im je najdraža, opet, Osijek ima toliko toga za pogledati, toliko znamenitosti od baroka do gotike, ali mislim da je turistima nekako najdraži taj nekakav tempo života u slow motionu, gdje uvijek dolazi sljedeći tramvaj, gdje se uvijek isplati čekati na crvenom semaforu jer dolazi zeleno, taj nekakav opušteni način života. Osjećani, baš kao i turisti u gradu, obožavaju svoju kompu, odnosno skelu. Najdraži javni prijevoz koji ih besplatno vozi preko rijeke Drave. To je i naša topla preporuka za super doživljaj grada na Dravi. Još ako uspijete uloviti njenu zadnju vožnju u danu, imat ćete neponovljiv zalazak sunca iznad rijeke Drave. Onaj koji vas jako lako privuče natrag u grad Osijek. Nakon svih prekrasnih doživljaja Slavonije i Baranje, sve što vam imamo poručiti za kraj je da ovo područje stavite visoko na popis svojih budućih putovanja i izleta. A s novim turističkim minutama se vidimo već idući vikend.